Felikim skladištima odavno vladaju roboti koji se upotrebljavaju za obavljanje teških i opasnih poslova, a to rade u ograđenim prostorima bez interakcije s ljudima. No, kako bi se razvilo fleksibilniji, a time i produktivniji skladišni sustav, potrebno je omogućiti fizičku suradnju robota i čovjeka u isto vrijeme i na istom mjestu. I to naravno na siguran način. Trenutačna situacija da roboti prevoze teške terete, striktno su odvojeni od ljudi, dakle kada se dogodi nešto, ako nekakav proizvod padne ili robot se pokvari, čovjek mora ući unutra i cijela proizvodnja, odnosno cijelo to skladište mora stati. Ideja projekta na kojem smo radili, projekta SafeLog, da se upravo to izbjegne jer to nije ekonomično, pa kad se tako nešto dogodi da čovjek može ući unutra, da može proizvodnja i dalje nastaviti se, a da je sigurnost čovjeka zajamčena. A kako bi sigurnost ljudi bila zajamčena, razvija se koncept sigurnosnog prsluka. Sustav, zasnovan na radiovalovima, konstantno mjeri udaljenost između čovjeka i robota. Te ako se taj razmak spusti ispod 3 metra, robot automatski stane. Za lokalizaciju čovjeka u skladištu koristio se sigurnosni prsluk koji na sebi ima ovako jedan set kamera, dakle imamo stereo kameru kojom možemo vidjeti dubinu u prostoru i s njom računamo pomak čovjeka kroz skladište. Kamera koja je usmjerena prema dolje snima markere na podu kojima znamo poziciju jer se roboti isto lokaliziraju pomoću tih markera i on služi kao neki unutrašnji GPS, dakle daje nam globalnu pozu. I pomoću ovog sustava mi možemo dobiti poziciju čovjeka u stvarnom vremenu. Pa, novo je to što do sad nije postojao sustav lokalizacije pomoću stereo kamere i mono kamere u skladištima, gdje imamo puno refleksije, gdje su scene izazovne, dakle osvjetljenje je tamno, pa može doći i do prekida informacija sa kamere. Ako recimo dođemo jako blizu zidu, to je kao da rukom prekrijete kameru, nemate nikakve podatke, nakon toga dođu neki podaci, pa onda nakon nekog vremena ugledate marker na podu, dobivate globalnu korekciju i to sve treba funkcionirati. Dakle, u tom smislu je ovo bila neka novost. Razvijaju se i algoritmi vizualizacije koji omogućuju robotu da slikom pokaže čovjeku koji je njegov sljedeći potez, ali i obrnuto. Takvim sustavima još jedna bitna stavka je prepoznati kako se čovjek ponaša, jer kada čovjek uđe u skladište, on ima svoj zadatak i strukturirano ili više zadataka. Međutim, ljudi mogu odstupati od tih svojih zadnjih zadataka, općenito ljudsko ponašanje nije baš tako lako predvidljivo. Tako da jedan još aspekt istraživanja kojim smo se bavili je procjena namjere čovjeka u takvim skladištima da bismo znali gdje će on točno ići. Jer ako čovjek odstupi od svoje zadane putanje, onda svih ostalih 100 robota mora mijenjati svoje putanje i on to opet može dovesti do zagušenja samoga proizvodnog procesa. Tako da ako znamo gdje čovjek ide, onda može to i sam sustav uzeti u obzir pa promijeniti putanje robota, tako da nije drugdje, da čak i ne dođu blizu čovjeka, da ne more ostati i da opet to skladište funkcionira što je optimalno moguće. Sigurnosni prsluk prošao je sva testiranja te je spreman za praktičnu uporabu. Biće to svojevrsni robot u službi zaštite na radu, koji će omogućiti sigurnu interakciju robota i ljudi u skladišnom okruženju.